Generalno promatrano, zaduživanje Republike Hrvatske putem izdavanja narodnih obveznica zapravo je win-win situacija i za državu, ali i za građane. Za državu iz perspektive toga što se država zadužuje na taj način po povoljnijoj kamatnoj stopi, a za građane iz perspektive toga što oni imaju mogućnost štedjeti po nešto povoljnijoj kamatnoj stopi. Najava Ministarstva financija da planira plasman takozvane narodne obveznice izazvala je veliki interes javnosti. Obveznice su jedan od sastavnih dijelova globalnog tržišta kapitala, ali za razliku od dionica, većina građana se do sada nije direktno susrela s njima. Što su obveznice? Pa obveznica je dužnički vrijednosni papir. To možete zamisliti kao kredit koji kreditor daje dužniku samo u obliku vrijednostnog papira. Naprimjer, inače bi država mogla uzeti kredit od banke gdje bi ona obećala banci da će za 5 godina vratiti taj kredit i usput da će plaćati kamate. Ovdje kod vrijednostnog papira, odnosno kod obveznice, slično je. Zapravo kada država izda obveznicu, onaj koji je kupio obveznicu dobio je nominalno na njoj da piše da je, ima 100 eura, s druge strane je dao 100 eura državi, a država mu zapravo povodom tog obećanja, tog vrijednostnog papira, mu obećuje da će mu za 5 godina vratiti tih 100 eura tipično i da će mu u međuvremenu svake godine plaćati kamatu, na primjer, od 2 ili 3% trenutno. Bez obzira na prednosti obveznica pred bankovnom štednjom, mali broj ljudi direktno ulaže u njih. Prije svega, glavna prepreka je visoka cijena pojedinačne transakcije. Iz tog razloga je često teško ili nemoguće kupiti manju količinu obveznica na burzi, dok su za štednju ili uplatu u fond dovoljni već i mali iznosi od 100 eura nadalje. Rijeđe je da direktno klijenti ulažu u obveznice, a dodatni razlog tome je što za ulaganje u obveznice ipak morate imati neke tehničke stvari riješene. Na primjer, morate imati račun za vrijednosne papire, morate imati kod brokera račun da možete na sekundarnom tržištu kupovati ili prodavati obveznice i najčešće se ljudi, pošto nisu stručni u tome, ne odlučuju na to, nego jednostavno ulažu obveznice kroz takozvane institucionalne investitore. Narodne obveznice su u nekim državama već postale uobičajena praksa za financiranje proračuna. Što su narodne obveznice i koja je razlika između njih i uobičajenih obveznica? Pa narodne obveznice su obveznice zapravo namijenjene malim investitorima. Tu se stavlja neko ograničenje količine obveznica koje može kupiti pojedinačni investitor na nešto manje iznose. Isto tako se običajno ili u praktički 100% slučaju daje neka veća kamatna stopa za te obveznice nego što bi to bilo trenutno na tržištu. Tu je cilj države da proširi bazu svojih investitora i obično su građani vrlo vjerni investitori u onim najpovoljnijim trenucima za državu. Naprimjer, ako je neki stres na međunarodnom tržištu i u tom trenutku je teško plasirati na međunarodnom tržištu obveznicu, to se ipak može učiniti ako imate širu bazu doma. Neki primjeri narodnih obveznica možemo ih vidjeti evo, prije svega u Mađarskoj. Mađarska ima vrlo razvijen program narodnih obveznica, on ih izdaje već 15. godina, s tim da su počeli povećavati ta izdanja zadnjih 5 godina i praktički 20% njihovog javnog duga je čine te obveznice, narodne obveznice ili obveznice za građane. Kao potencijalna investicija, narodne obveznice u usporedbi s depozitom imaju mnoge prednosti poput veće kamatne stope, niskog rizika i fiksne kamate na dugi rok. Jesu li one s tim karakteristikama dobar izbor za ulaganje? Apsolutno. Recimo, tipični mali ulagači će sad ulagati u depozite. Obveznice imaju praktički veći kreditni rating od depozita. Država je bolji, pouzdaniji izdavatelj od banke. Isto tako, kamate na te obveznice će definitivno biti puno veće nego što sad trenutno na depozite. Nažalost, banke su pune u ovom trenutku eura, odnosno imaju veliku likvidnost i ne daju baš neke kamatne stope, a ove obveznice će zaista nositi i veće ili relativno atraktivne stope u odnosu na te iste depozite. Isto tako ima to i poreznih prednosti, na primjer na kamatu na državne obveznice ili bilo koje druge obveznice se ne plaća porez, dok se na kamatu što dobijete na depozit plaća porez i slično. S druge strane imaju nedostatke, a to su cijena prilikom prodaje i moguća manja likvidnost investicije. Neke možda jedine mane tu su da zapravo obveznica ima i svoj život i od izdanja do dospijeća, ima na tom sekundarnom tržištu njoj cijena varira. Tako da ako je obveznica izdana na 3 godine i ako neki investitor mali mora izaći nakon godinu i pol, njemu se može desiti da mora prodati obveznicu po manjoj cijeni nego što je nominalna njena vrijednost, uz neki diskont i da tu nešto izgubi. Isto, ali dobro, u drugom, i to radi u drugom
drugom smjeru, znači može se desiti da cijene obveznica rastu pa ih možete prodati i prije nego što dospiju po većoj cijeni nego što ste je kupili. Generalno promatrano, narodne obveznice svakako su dobra investicija, ali kao i svaka imaju svoje prednosti i nedostatke. Svakako preporuka je da ih ne koristite kao jedino ulaganje, već isključivo kao nadopunu vaše postojeće investicije, odnosno cjelokupnom portfelju. Hvala i doviđenja.